sreću koja sada stiže i svi su veseli, a tek smo na početku, jer ovo je put u zemlju snova. I svi su veseli, a tek smo na početku, jer ovo je put u zemlju snova. Plavo brado. Molim te, oprosti mi. Evo vidiš, s ovom sjekirom ne možeš ni slamku presjeći. Braćo moja, sigurno ste jako žedni. Da. Hvala ti. Izvoli. Evo. Danas je tako divan, sunčan dan. Danas će mi se dogoditi nešto lijepo, posebno, sigurna sam. Joj, opet ta tvoja bujna mašta. Dokle ćeš tako izmišljati? Ako misliš da ćete na ovakvom mjestu naći princ na bijelom konju, bogbe ćeš se načekati. Ma nemoj, vidjet ćete da će on uskoro doći po mene. Što? Što si rekao? Rekao si da želiš ruku naše sestre? Da, želim je što prije odvesti sa sobom u dvorac. Evo, donio sam i zlatnike kao poklon za zaruke. Ali nećemo valjda prodati svoju sestru za ovo zlato. Ne možemo ništa odlučiti dok ne upoznamo tvog gospodara. Znači tako, a što ću ja sad? Stvarno mi je jako žao. Čekaj, čula sam što ste malo prije govorili. Poći ću s vama, udaću se za njega. Ma što to govoriš? Nisi ga još ni upoznala. Nije me briga, sigurna sam da je divan kad ima ovakvu kočiju. Ma nemoj. Konačno je došao po mene, moj princ kojeg oduvijek sanjam. Stvarno vjeruješ u to? Da, a i vi sad s ovim novcem možete kupiti nove sjekire. Pa to je predivno, sad su svi zadovoljni, dobro? Idemo li? Moj vas gospodar željno očekuje. Ali čekajte, ne mogu ići ovakva. Ma ništa se vi ne brinite, sve smo za vas pripremili tamo gore u dvorcu. Stani, pa zar nećeš još jednom razmisliti? Sve će biti u redu, ostvario se moj san, vidiš? Ja, zdravo! Kako je samo lijepa ova haljina. Mogu li ući? Da. Dobrodošla u moj dvorac. Ja sam tvoj mladoženja. Drago mi je. Nadam se da ti se ovdje sviđa. Da. Plaši li te možda moja plava brada? Ne. Sigurno? Ne. Ti si sad moja žena i ne smiješ se bojati mene i moje brade. Zapamti, sve što želim jest da mi vjeruješ. Da. Ako mi budeš vjerovala, imat ćeš sve što god želiš i bit ćeš neizmjerno sretna.
A i ja. Da, razumijem. Učinit ću onako kako želite. Nema razloga da ovako razgovaramo. Budi otvorena prema meni i reci mi što god želiš. Želiš li možda nešto posebno? O ne, haljina koju ste mi dali je prekrasna. Ništa mi više ne treba. Još uvijek mi se čini da sanjam. Zaista? Zar si sve ovo toliko željela? A kad smo kod haljina, čekate još puno njih. Stvarno? Oprosti mi. No, hajdemo sad dolje nešto pojesti. Da, naravno. Stvarno me iznenadila ta njegova brada. Uistinu je čudna, ali znam da ću se naviknuti i bit će sve u redu. Ovo je sve kao da sanjam. Wow! Ovaj dvorec je tako velik. Mislim da ću se izgubiti u njemu. Ubrzo ćeš se naviknuti. Ne, toliko soba. Ma nikad ih neću moći sve zapamtiti. Ova vrata, drugačije su boje. Zašto se razlikuju od drugih? Obojao sam ih tako jer su bila jako stara. I nema drugog razloga. Dobro, hajdemo sad nešto pojesti. Aha. O Bože, pa ovo je predivno. Sve ćemo ovo pojesti. Da, sve to. Ipak nas je dvoje. O, predivno. Pa sva ova divna hrana koju nikad nisam kušala. Izgleda jako ukusna. Hajde onda, samo jedi. Sve je to za tebe. Da, hvala ti na svemu. Probala bih ovo meso i ono crvene boje. A i riba izgleda jako ukusno. Wow, kako samo miriši. Probat ću i malo vina. Predivno. Zahvaljujući našoj sestri kupili smo si nove sjekire. Puno su pomogle. Zar je već prošlo tjedan dana? Pitam se da li je uistinu sretna. Ej, braćo, nekako sam zabrinut. Razmišljam o tome kakav bi njezin muž mogao biti. Što ako je neki pokvarenjak? Da, možda i ona žali što se udala za njega. Pa dobro, idemo posjeći drva pored njenog dvorca, pa ćemo vidjeti. To je dobra ideja. Možda ćemo imati sreće i sresti ju. Ne sviđa mi se ni ova. Nađi mi neku svjetlih boja. Da, odmah. A znate da se vašem mužu sviđa ona bijela? Ali ja ih nosim. Baš me briga. Pokaži mi sljedeću. Da, gospođo. Objed je pripremljen. Već. Pa... I ovo je dobra. Pitam se, zašto ne nosiš onu bijelu haljinu? Pa ne mogu samo nju nositi. Da, upravo si. Koliko puta vam moram reći. Meso nije dovoljno kuhano, neću ga ovakvog jesti. Joj, stvarno mi je jako žao. A što je s ovom juhom? Zašto je uvijek ovako hladna? Znate... Nemojte da vam stalno isto govorim. Oprostite. Koliko vam puta moram reći? Vidi, i ovo uopće nije toplo. Ne. Donesite još malo cvijeća. Zbog nepredvidivih okolnosti, sada moram napustiti dvorac. Neka ključevi od dvorca budu kod tebe dok sam na putu. Ključevi cijelog dvorca? Tako je. To je sad i tvoj dvorac. Kad ti bude dosadno, malo prošetaj i pogledaj odaje. Oni skrivaju velike dragocjenosti koje će ti se svidjeti. Sigurna sam da će mi biti zanimljivo. Ali jedina vrata koja ne smiješ otvoriti jesu vrata koja otvara ovaj zlatni ključ. Da, neću ih otvoriti. Nadam se da ti mogu vjerovati, jer to je za tvoje dobro. Zapamti, to je za tvoje dobro, a i za moje. Zašto mi je dao ključ sobe koju ne smijem nikad otvoriti? Soba koju ne smijem otvoriti.
To je sigurno ona soba, ali zašto? Čini mi se da gospodar nekamo putuje. Pitam se što radi naša sestra. Budući da ćemo ovih dana sjeći ovdje, sigurno ćemo je i sresti. Rekao je da će naći svašta vrijedno i zanimljivo u ovim sobama. Pitam se, gdje se sve to nalazi? Vidi ti sve ovo! Nevjerovatno! Ne mogu vjerovati da sve ovo pripada meni. Sve ovo nisam vidjela nikad do sad. Predivno. Zaista predivno. Wow! Vidi! Moje! Tako sam sretna i zadovoljna. Nije važno koje ćeš sobe sve otključati, ali ne otključavaj sobu kojoj pripada zlatni ključ. Ako mi vjeruješ, nećeš je prići. Vjeruj mi, to je za tvoje, a i moje dobro. Pitam se o čemu se radi. Svi drugi ključevi su željezni, a ovaj sigurno skriva nešto posebno vrijedno. Ali ako mi vjeruješ, nema većeg blaga od onog kog sam već vidjela u drugim sobama. Ali zašto ne smijem ući u tu sobu? to je za tvoje, a i moje dobro. Tamo se ne nalazi nikakvo blago, već nešto njemu jako važno. Pitam se što bi to moglo biti? Što bi to moglo biti? Baš me zanima, zašto mi onda dao ključ? To je nešto što je vrijednije od sveg zlata, dragulja i nakita. Pitam se što je to? Što je to? Bože, što bi to moglo biti? Možda da samo provjerim. Moram samo provjeriti. Ali... Pa nema nikoga. Samo ću pogledati. Da, tako je. Neću nikome reći i sve će biti u redu. Pa samo ću malo provjeriti.
radim? Oh, oh, oh. Oh, oh. Što da radim? Toliko krvi. Što da radim? Što ću? Izgleda da će početi oluja. Idemo li? Da, da. Dobrodošao kući. Jesi li otvorila koju sobu? Vidjela sam predivne stvari. Zaista? Vrati mi sad moj ključ. To sve što si vidjela pripada tebi. Samo mi daj zlatni ključ. Da. Nadam se da si održala svoje obećanje. Jesam. Ako je tako, onda nam se ništa neće dogoditi. Budući da možemo vjerovati jedno drugome, imat ćemo beskrajnu sreću i ljubav. Daj mi ga. Žao mi je. Oprosti mi. Ne moram ti ništa objašnjavati, sve ti je jasno. I sama znaš što će ti se dogoditi. O, pomoć! Neka mi netko pomogne! Zašto me nisi poslušala? A vjerovao sam da si baš ti drugačija od svih ostalih žena. Zašto? Braćo moja, spasite me! O ne, dvorac gori. Što? Moglo bi biti opasno. Hajdemo. Molim te, oprosti mi. Ti si obična, prosta seljanka. Zadivljena svim tim krasnim haljinama i ukusnom hranom. Bila si za mene nešto novo. Mislio sam da si drugačija od svih tih groznih žena. I što si učinila? Nisi mi ispunila jednu jedinu želju, kao i sve one glupe žene prije tebe. Braćo moja, spasite me! Što si tamo tražila? Zar ti nije sve ono prije bilo dovoljno? Zašto si to učinila? Zašto si me izdala? Sestro! Sve će se srušiti.
neću